Jesi li spreman, hrvatski branitelju, za još jedan duboki naklon i dostojanstveni spomen na svog suborca, brata i sestru, prijatelja i susjeda, na hrvatskog branitelja, na civilnu žrtvu? Vidimo da jesi i vidimo ti u očima, osjeća si u srcu ta emocija koju smo, samo što nije isplivala na površinu. U srcu izazvala glas nijeta, iz oka napirala suza. Nismo zaboravili i ne smijemo to nikada. Ako si spreman, hrvatski branitelju i svi vi ostali sudionici ovog novog susreta, dopustite mi da vas srdačno pozdravim i zahvalim se što ste se odazvali pozivu organizatora na molitvenu hodnju koracima nade u istinu, uhodanom i dostojanstvenom rutom Bulić, Vukšić, Lišana, Osanić. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Uputimo sada molitvu Gospodnju za pokojnog Željka Čubrića. Molimo svi zajedno. Otče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Klanjem. Počivao u miru. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine.